Nogometni ljubitelji, pripremite se jer će današnje vijesti uzburkati obožavatelje širom svijeta. Osjećate li to tajanstveno ozračje u zraku? I ne čudi, dogodila se nevjerojatno važna stvar, a mi ćemo vam sve reći. Ali, slušajte, ako ne želite propustiti nijedan detalj o ovom bombastičnom događaju i svim budućim, odmah se prijavite na ovaj kanal. I obratite pažnju, jer ovo će vas zanimati, sigurno. UEFA je odlučila odgoditi utakmicu između AEK-a i Dinama. Sve je bilo dogovoreno da će se igrati u 20:45 u Ateni, u trećem pretkolu Lige prvaka. Ali pitate se zašto? Pa, desio se pravi kaos s navijačima dan prije utakmice. Atmosfera je postala toliko napeta da je jedan 29-godišnji navijač AEK-a izgubio život nakon intenzivnog sukoba s BBB-ima u glavnom gradu Grčke. S obzirom na tu situaciju, lokalne vlasti su zatražile odgodu, a UEFA je odlučila podržati tu odluku. Prvi susret između Dinama i AEK-a u Zagrebu će se odigrati u utorak, 15. kolovoza, u 20 sati. UEFA, uvijek diplomatska, predložila je revanš u Ateni u subotu, 19. kolovoza. I klubovi su prihvatili tu promjenu, čak je i Dinamo potvrdio. I evo zanimljivosti, na ovim utakmicama neće biti nijednog gostujućeg navijača na stadionu. Ali što će sada Dinamo raditi, bez odigravanja HNL utakmica neko vrijeme? Da, bit će teško uskladiti raspored, zar ne? Plavi su već odgodili utakmicu protiv Lokomotiva, a s utakmicom u Ateni postaje jasno da će se susret protiv Varaždina morati pričekati. Za kraj, Dinamo je zakazao susret s Rijekom 26. kolovoza. Ali vidite, oba će kluba imati europske obaveze u toj istoj tjednu. Kako će se uklopiti ta utakmica? Petak? Subota? Obje opcije su komplicirane. A nedjelja? Ni to nije opcija. Ako se nastavi ovako, Dinamo će se vratiti na teren u HNL-u tek 2. rujna protiv Osijeka, i to izvan svog stadiona. Podsjetimo, posljednja utakmica bila je 5. kolovoza protiv Gorice. Dakle, zamislite, Dinamo bi mogao biti gotovo 30 dana bez utakmica u prvenstvu. UEFA, puno informacija, zar ne? Sada, želim čuti vaše mišljenje u komentarima. Kako gledate na ovu konfuziju? Kakva je vaša vizija budućnosti Dinama? I najvažnije, ako vam se svidio ovaj razgovor i želite još, ne zaboravite se pretplatiti na kanal, u redu. Ovdje lopta nikad ne staje.